Stanovnici Dugog Rata su uspjeli. Sanacija brda Troske na prostoru bivše tvornice Ferolegura konačno se nazire. Nakon desetljeća čekanja, obećanja, ali i prosvjeda, industrijski otpad od iduće godine ne bi trebali gledati s prozora. Više Dragane Terović. Crno brdo šljake, kako je ovdje zovu, uništava već desetljećima vizuru Dugog Rata, a mještani su uvjereni i zdravlje. Volio bih da postanem u Dugom Ratu šta prije sanacija ove šljake i da bi Dugi Rat poslije toga mogao biti bolja turistička umjesto. Ova fabrika je puno ljudi uništila i ovo sada stoji ovdje, pripomaže još da se tribimo. Ja bih vodila da se to šta prije riješi, ako ikako moguće, jer ovako kad pušu bure i gadno je vrijeme, dosta se otamo crnilo nanosi na balkone i sve, znači za uzicanje, onda katastrofa. Nakon dugotrajne borbe i prosvjeda konačno se najavljuje sanacija. Ministarstvo zaštite okoliša do kraja godine provešće javnu nabavu. Nositelj same sanacije Ministarstvo zaštite okoliša, a Ministarstvo zaštite okoliša se naplaćuje od investitora. I kad bi trebalo biti gotovo? Pa moja je procjena da bi to trebali završiti do kraja 2025. godine. Koliko se godina čekalo da se sanira ova troska? Od 2011. godine. Riješene su i ostale sudske nagodbe, pa uz založno pravo investitor mora platiti više od 3 milijuna eura za eksploataciju, ali dobiva i pravo otkupa ostatka nekretnina na platovu bivše tvornice od države. Založno pravo je upisano u zemljišne knjige kao jamstvo da će projekt Uvala to platiti u iznosu od 5 milijuna eura. Koliko se procjenjuje trošak? To je osiguranje, to će biti manje, jako manje, jer je troska neopasna, ona se može upotrijebiti u cestogradnji, graditeljstvu, samo je nezgodne boje, crne boje. Do kraja iduće godine bit će donesen i urbanistički plan Dugog Rata, a investitor bi trebao graditi mješovitu zonu. Prijedlog tog projekta je da obuhvati i turističko naselje i nautičku luku i luku otvorenu za javni promet. Isto tako da imamo stambenu izgradnju za naše mlade obitelji. Nakon godina čekanja barem se zna kada će se brdo Troske sanirati. Više nisu u pitanju samo obećanja, nego postoji konkretan plan da Crno brdo postane dio prošlosti.